Sada ću vam pokazati što se sve nalazi u poklon boxu pod brojem 56. Pa idemo vidjeti. Evo, prvo što ću vam pokazati je ovaj predivni kožni remen koji nam dolazi u dvije nijanse. Nekako nam se tu preljevaju dvije žarke boje. To su naravno crvena i roza. Izgleda stvarno jako dobro. Na samom dijelu gdje imamo kopče imamo još tu zlatnu kombinaciju uz tu rozu i crvenu. U svakom slučaju predivne dvije žarke boje koje izgledaju fantastično u ovoj kombinaciji. To naravno nije sve, još nam se nekoliko artikala nalazi u ovom poklon boksu. Pa tako imamo i ovu predivnu maramu koja nam je sastava 70% svila i 70% viskoza i 30% svila. Kao što možete vidjeti, radi se o stvarno veseloj žarkoj marami i sigurni budite da će ići fantastično u kombinaciji sa remenom kojeg sam vam malo prije pokazala. Imamo još nekoliko artikala u ovom poklon boksu, pa tako imamo ovu stvarno zamamnu ogrlicu Desigual brenda. Ogrlica stvarno izgleda jako dobro. Znamo da oni uvijek imaju te nešto drugačije artikle i modele, pa je takva baš i ova ogrlica. Izgleda stvarno nevjerojatno, neobično i budite sigurni da ako ovako nešto imate da ćete i sami vi izgledati jako unikatno. To nije sve, jer nam se još dva artikla su nam se još sakrila u ovom poklon boksu, pa idemo vidjeti. Prvo nam je ova paleta NYX, koja nam dolazi u ovim predivnim ljubičastim tonovima. Ima nešto crnih, ima i tamno plavih. Ali osim ovih predivnih sjenila ove NYX palete, imamo još i jedan mali pretinac, jedno malo iznenađenje i tu nam se nalaze još dvije boje različitih sjajla. Imamo ovu predivnu boju lososa, zlatnu boju sa šljokicama i imamo ove dvije male četkice za sjenilo i za sjajlo. I još ćemo vidjeti što nam je to ostalo. Ostale su nam sunčane naočale brenda Gecko. Naočale nam izgledaju stvarno jako dobro. Imaju jaka žuto-zlatna sama svjetla. Crne su nam, što se tiče samog obroba i sa strane nešto malo srebrnog. Tako da smo sad mogli vidjeti Desigualovu ogrlicu, NYXovo sjenilo, maramu i remen i ove Gecko sunčane naočale.